pone stress e vi disciolta. Jakša Fiamengo, pjesnik, novinar, akademik, otišao je sa svitanjem 27. prosinca 2018. Objavio je brojne zbirke pjesama, te dobio mnoge nagrade. Ipak pamtit ćemo ga najviše kao autora tekstova skladbi zabavne i klapske pisme, kojima je ušao u pore gotovo svakomu tko ih je slušao. Proslavio se tekstovima zabavne glazbe, a on ih je počeo pisati usput na nagovor Zdenka Runjića. Fiamengo je rođeni Komižanin i iako je veći dio života proveo u Splitu, Komiži se uvijek vraćao. Uvijek mu je bila u srcu i mislima. Ondje je izbrusio svoju osobnost i onamo se vraćao napuniti baterije. Sin komiškog težaka koji je gradio suhozide, već je u roditeljskom domu počeo sastavljati stihove, a u splitskoj klasičnoj gimnaziji pisanje je ozbiljno shvatio. Sve su njegove pjesme o ljubavi. O ljubavi prema moru, ženi, zavičaju, a zavičaj je Fiamengu cijela Dalmacija. Utra će te odvest dokle se ne vraća. Dom mu je svugdje gdje je more, kamen. Utisni me u reljef ovog otočja. Osokolio se objaviti prvu zbirku u pjesama jer je radio u izdavaštvu Marka Marulića. Bio je drukčiji, odudarao je svojim stilom, ali bio je zapažen i prihvaćen. Neko je vrijeme bio zaposlen na radiju Split, a onda se zaposlio u Slobodnoj Dalmaciji i ondje je ostao u redakciji Kulture do umirovljenja. Kad te noć izda snaga, ja ću čuvat naše snove. Naloži riječima da me prepoznaju. Jakša Fiamengo bavio se kazališnom kritikom, poticao je kazališni amaterizam, pisao i pjesme za djecu. Bio aktivan na Šibenskom dječjem festivalu te prevodio s makedonskog. U svemu čime se bavio zrcalila se njegova velika erudicija, sposobnost društvenog djelovanja i vjernost sebi. Karoca, gre, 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 neka gre.